ipak žele sjediti vijeća za nacionalnu sigurnost, znamo da je premijer tražio po nekim drugim temama. Smatrate li da bi se bez obzira na sve njihove prepreke ipak trebalo sastati? Naravno, uvijek se treba sastati i uvijek treba razgovarati na bilo kojoj razini, a gdje ne na razini najviših institucija Republike Hrvatske koje na kraju krajeva temeljem Ustava i zakona moraju surađivati i kreirati određene politike. Tako da je to nužnost. Znači, po meni ni nije stvar hoću ili neću, to je dužnost svakoga, da tako kažem, od dva brda sjesti za stol i dogovarati koliko god se ne volili i koliko god imali i kako god imali mišljenje jedan o drugome, niti jedan, niti drugi nisu tu zbog sebe, nego zbog građana i države i jedino kroz tu sinergiju i kristaliziranje ideja i mišljenja možemo kao država raditi iskorak prema naprijed. Ova razmimoilaženja nas čine slabima, jasno da pred svijetom ispadamo nesložni i to na najvišoj razini, što nije dobro, znači da se oko temeljnih pitanja nismo u stanju dogovoriti. Dobro, vi slažete se s predsjednikom da treba vezati ulazak NATO-a? Vrlo jasno, dakle, apsolutno nisam za napad niti na predsjednika na ovoj razini. Treba biti jasan da kad imamo cilj koji je od strateškog značenja za Republiku Hrvatsku, najbolje je do tog cilja doći sa što manje buke i sa što manje uložene energije. I to je ono što je činio premijer sa mekim pristupom. Ali a priori izbaciti i sve drugo, to znači beskičmenjaštvo, odnosno neimanje stava. Znači, mi za svoje strateške ciljeve moramo poput drugih država, a ne priželjkujem to, poglavito ne na primjeru BiH, mi moramo biti spremni na sve. Ako su to strateški ciljevi, ako smo mi spremni trgovati i pognuti glavu ili ne biti za stolom, nego ispod stola oko svojih strateških ciljeva, onda imamo slabe lidere, odnosno nemamo ih i nemamo strateške politike. Tako da to vam je otprilike odgovor. Znači, za svoj cilj se mi moramo boriti. Uvijek što jeftinije da nas dođe, što brže, što kraće, sa što manje zamjeranja, ali gledajte u cijeloj povijesti čovječanstva, pa države poduzimaju puno drastičnije korake u obrani svojih interesa, nažalost krajnja od njih su i ratovi, ko što možemo svjedočiti oko sebe. Apsolutno ne zazivam to nikad, to je stvarno zadnja opcija koju bih volio da se nikad ne pojavi, ali samo od samog klimanja glavom nema ništa. Konkretno u ovoj situaciji mislim da se moramo osloniti na svoje partnere. Ja sam od početka zagovarao i zagovaram da su to Sjedinjene Američke Države, osloniti se na njih kao velesilu i osigurati diplomatskim putem rješenje našeg najvažnijeg pitanja u BiH, to je konstitutivnost našeg naroda. Zato imamo i povijesne razloge, imamo kroz savezništvo i Oluju oslobađanje ogromnih teritorija i u RH i u BiH i pravo i ne vidim u čem je problem.